Dakle, biti na svježem zraku i uživati. Ja vidim Zlatu našu na atletskom stadionu Mladosti, uživa jednostavno u prekrasnom zraku i sunčanom vremenu kojeg nema. Dobro jutro, Zlata. Dobro jutro, Zlata. Dobro jutro, jel vam toplo u studiju? Ja, zbog vas. Dok se ja i ostali, super, ja i ostali obični smrtnici smrzavamo na ovoj temperaturi od -5 Celzijevih stupnjeva, dok nam je teško hodati po ovom sleđenom tlu, neki na istoj toj temperaturi i po istim ovim sivo-bijelim uvjetima čak i treniraju. Zato su oni najbolji. Najbolji atletski klub u 2016. godini, Atletski klub Agram. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Sada bi trebalo kao cijeli klub vika. Dobro jutro. Ja sam u društvu trenera Marka i Matije. Marko, možemo za početak reći kako ste došli do te titule najboljeg atletskog kluba u prošloj godini? Evo, prije svega dobro jutro vašim gledateljima. Pa dakle, ono što je bitno napomenuti da mi nismo samo prozvani najbolji atletski klub, nego prema kriterijima Hrvatskog atletskog saveza, koji ima svoj pravilnik o bodovanju, i sada, obzirom da on poprilično kompleksan, najjednostavnije je bilo reći da on valorizira domaća i međunarodna natjecanja. Svakako među međunarodnim natjecanjima su tu bile naše glavne članice Ana Šimić i Mateja Matošević, inače dvije olimpijke. A kod domaćih natjecanja bih tu istaknuo kako smo ove godine osvojili preko 300 medalja, odnosno 308 medalja, od čega imamo 105 prvaka, 115 do prvaka i 88 brončanih medalja, što je dakle po prvi puta u povijesti hrvatske atletike da je neko uspio osvojiti toliko medalja. I evo, još bih svakako istaknuo da u 2016. godini smo postigli 18 državnih rekorda. Pa čestitam na svim ovim stvarno zavidnim rezultatima i brojkama. Matija, tko sve trenira u atletskom klubu Agram? Relativno ste mlad klub. Tako je, znači od 2007. postojimo, znači ove godine ćemo slaviti 10. obljetnicu kluba. Pobjednički, godinu za redom smo najbolji, brojimo preko 400 registriranih članova. Natjecatelji u svim kategorijama, od najmlađih do najstarijih. Također pokrivamo sve discipline, trčanja, skokove, bacanja i sportsko hodanje koje trebamo istaknuti. I posebno bih rekao da se ponosimo s ovim mladim ljudima koji na ovom vremenu stvarno treniraju i vole ovaj sport, i jako nam je drago da su s nama. Vama se zapravo može priključiti, neću reći svatko, ali atletika je nekako najpristupačniji sport za sve. Mogu doći i mali, mogu doći bez nekakve opreme. Tako je, znači tenisice, trenirka, tu smo sve dane u godini, samo treba doći. Imamo jako dobru internetsku stranicu gdje ima puno podataka, brojevi telefona, termini za treninge i tako. Da sve ipak nije bajkovito i lijepo, znamo svi koji smo ikad nešto radili ili snimali ili razgovarali o atletici, u zimskim mjesecima nastaju problemi jer atletičari nemaju gdje trenirati, pa vidimo ovako se snalazite, ali ipak ulazite i u grijane prostore. Ulazimo u grijane prostore, postoje neke inačice dvorana, mi bi najradije da ovaj intervju radimo u jednoj pravoj dvorani koju nažalost još nemamo, ali velim, po ovakvom vremenu se snalazimo. Većina tih treninga ipak vani u bilo kojim tim vremenskim uvjetima. Idemo do juniora, idemo do kadeta, čuli smo, na njih su najviše ponosni u atletskom klubu. Antonio, za HRT-ovce i prijatelje Toni, dobro ti jutro. Dobro jutro. Koliko imaš godina? 14. Koliko već dugo treniraš? Od 5. razreda. I zašto si se odlučio baš za atletiku? Pa zato što volim i mogu dugo trčati. I kako izgleda tvoj prvi trening, jel se tog sjećaš? Ne baš. Ali nije bilo zima ovako? Nije. Kako je trenirati zimi? Pa teško, on je jako hladno, ali mi se ne predajemo, vani smo cijelo vrijeme. U svim vremenskim uvjetima i uvijek najbolji. Sven, došli ste i sa prvenstva Hrvatske, koje je dvoransko prvenstvo Hrvatske, pa zato nije održano u Hrvatskoj, već u Beču. Pripremate se i za prvenstvo Volkana u dvorani. Kako? Evo, vani loši su uvjeti, nemamo dvoranu. Zbog ove hladnoće leda je to jako teženo. Postigli smo dobre rezultate tamo u Beču. Automatski smo u lošoj poziciji, a naša konkurencija imaju bolje uvjete za trening. I sad se pripremamo za to prvenstvo Balkana u Istanbulu. Tamo ciljamo prvo mjesto. To bi bilo naravno znatno lakše da imamo bolje uvjete za trening. I
Čula sam da se nekad i s lopatom pripremate kad treba očistiti atletsku stazu. Treba očistiti prvu stazu da možemo trčati uopće, ako je to moguće zbog temperature. Ali navikli smo na to. Vidim, svi ste optimistični, sretno u Istanbulu i hvala vam što ste zbog nas došli i na ovu temperaturu i što ste nas pustili na svoj trening. Toliko od nas mladosti, lijep pozdrav vama koji se grijete u studiju pogotovo. E, možeš se i ti, Zlata, zagrijati, zato Zlatica, run, Zlato, run. Bog! To, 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 to. Prije